Ljudi, pustao sam Spider-Man u GTA 5, ništa me nemojte pitat, a dole u komentarima napišite šta mislite, koje auto vozi Spider-Man u GTA 5, znači koje je to vozilo, Impe, Česti, ljudi, jel vidite Impeta iđe, halo, pa vidimo da li... Ne vidiš me, halo, a vidiš me, aha. Pa šta radiš, to i ti Spider-Man postao. Ništa, sakrio se i ja Spider-Man, šta hoćeš, moramo... Šta ti misliš, slušaj, šta ti misliš, da li ljudi znaju koje auto Spider-Man vozi? Pa, vjerovatno ne znam, ali... Pa i ja mislim, ljudi, napišite u komentar, a mi ćemo vam pokazati, znači, za 3 sekunde, prvo lajkujte video, razumiješ, usput, pa ostavite komentar, pa lupite subscribe, a auto koji Spider-Man vozi jeste ovo, pazite ovo, ljudi. Gledaj ti naših auta. Gledajte ovo, brać. Gledaj ti auta. Ne guraj moj. Dobro, ajmo ništa, ja guram svoj. Uglavnom, danas se takmičimo ko će brže izgurati auto svoje. Šal na stranu, igramo ljudi skrivača, znači u GTA perci kao Spider-Mani. Znači, ovo će da bude jako zanimljivo. Dobro je, halo. Ne pali gume, međete jedan. Ko će prvi da žmiri? Dem reci. Hoć ti. Ajde, ja ću, ali odmah ljudima da objasnimo, znači spijemo samo... Pa stani, gdje spijemo sve da idemo, brate? Ovaj krug, brate. Imaš minutu, brate, da se sakriješ. Čekaj, ba, gdje hoću, kako ću me naći? Pa, toplo, hladno. Ne, vidi, ja sam zato da budemo samo u ovom nekom dijelu tu približnom. Dobro, ajde, evo približno. Ne, može, toplo, hladno, ali da me vidiš fazon, ono, a? Ja, može. Ajde, i ti sakrij se, znači ja brojim. Daj mi reci jednu stvar, ti se sakrivaš prvi. A ja se prvi sakrivam, dobro. Kako možeš skontat čiji auto? Pa ovo je moj auto, brate. Ovo je moj auto. Po čemu znaš? Pa ne znam, ali vjerojatno si ti talice promijenio, znači majmune jedan majmunski. Znači ne znam kada je to uradio, ali ne vezi, ti žmiri, ja odo. A što ja idem kolima, bajnpe? Inače, ljudi, što se tiče magije, da vidite ovo. Znači, samo sekunda, i jedino, mislim, magije, ovih moći od Spider-Mana, jedino što mogu brzo trčati, to je to, braća, ništa ne pitajte. Pa ja, majmune, možete ti? Joj, traži Impe mjesto, šta možeš? Ajde, bola, nađi mjesto. Počekaj, polako, Roki, moram naći neko dobro mjesto. 35 sekundi, pa ti gleda. Ljudi, jesam Spider-Man ili nisam, realno? Ovako upali. Koliko bolan imam, šta imam? Pa još pola minute. Daj, ba, nemoj prti, joj, da li ovo može, braća, ovo je daleko. Kako ima neki način da se penjemo s Spider-Manom na neki način? Mora postojati neki način, ali moraš mi dati malo više vremena da se ja zaštikam prvo. Ajaj, da ću čavica. Da mi je neće na visini, a opet razumiješ. Ja. I ne bi na visini. Dobro, realno ljudi, možda je ovo, ono, ajde da kažemo, dobro je ovo mjesto. Jesi lašao šta, a? Bomba mjesto. Našo oboraz. Mogu krenuti. Ajde, možeš, polako. Idemo da vidimo. Vidimo auta tamo. Hej, majmun jedan, odmah se sve odu. Eno ti tamo auta. Aha. Čekaj, Impe, halo. Ima problem, moram isključiti ovo da ti ne vidim ime, brate. Jel ti meni vidiš ime? Ne vidim ti, to samo kad ti baš priđem se vidi ime. Aha. Dobro. Slušaj, skloni ti radar i sklonio ove zezdancije, znači ja sam sklonio radar za svaki slučaj. Pa što radar, ne vidim ja tebe na radaru uopšte. A ja do duše ima i tog ljudi, znači ne možemo da se vidimo na radaru, tako da vraćamo radar. Ovdje nisi, ljudi moji, gdje se sakrio smradari. Slušaj Impe, samo ću ti reći da sam visoko, brat. Visoko si? Pa ja, Spider-Man. I blizu sam, znači onda onog početka. Aha. Ajde, samo to mogu reći. Kako li si našao način da se popneš? Može ovdje ljudi. Majmunadine jedan. Može, ovo je bomba mjesto, pazite ovo. Znači, pa što, nisi ti s autom krenuo, nisi? Pa što ću s autom, brate? Dobro, Roki, polako ljudi, ocijenite mjesto od 1 do 10, znači buraz iskreno mjesto je bomba, ali je jako teško da se pronađemo, brate. Jel? Pa čuj, jel? Evo, krešam igrica. Puče igrica, sve, braćo. Ljudi, dok Impe ne dođe, znači mi smo pričali i skontali da smijemo samo da sakrivamo u ova 4 dijela, znači 600, razumiješ da sad ja ovo ne bi rekao pa da ne bi bilo rimovanja pa banova na kanalu, 607, 605 i 606, eto, znači samo u ova 4 dijela i to je to. Šta je majmune? Tu sam, uskoro sam tu, ništa se nećeš ni vidjeti. Ajde, Međete, jedan međetski. Gdje si se sakrio, a? Gdje si se sakrio? Ođeš ti, Međete, jedan, evo ja ovdje boravim ljudi, znači tramim, čekaj, još niče ja ovog konja ne vidim, ljudi moji, braća moja. Stani, jesi ti na istom mjestu na kojem si bio, jel? Ja, tu sam ja, sve vrijeme, tu sam sve vrijeme. Ej, kosači, reći da te vidim. Ovo je dobar motor, pravi za mene. Eno Spidermana, eno svega, znači. Ti si negdje visoko, stane, kud se može poprijeti, kud se može poprijeti. Buraz, ljudi, ocijenite mjesta, malim vas. Nisam prebi, mislim, jesam, a i nisam. Pazi ti, ako bi nakon došlo, realno. Pa jesam. Evo, ovdje se može poprijeti. Če se može poprijeti? Ovdje 100%. Aj, reci mi da se ovdje. Čije budala, ljudi? Što je ba najjači... Ne vidim ga, brać. Joj, vidi, evo! Šta je? Ma to je to! Šta je, Međet? To je to! Gdje si, konjuždaro jedna? Evo me na zgradi. Nema ga ovdje nigdje. Dobar, Rocky! Ne, sve u red! Brate, sad sam visoko. Ja? I pokušavam da te nađem, ali te nigdje ne vidim. Ne, sve u redu, ljudi! Ovo je bomba, zovite me Šone, profesionalac, lajkujte svi ovaj video ako ste poželili najjače skrivače. Mislio sam 100% da si ovdje. Buraz, znaš da ćete reći, ne gledaš gdje treba, jel se predaješ? Ostan na zgradi ako ikako mogući. Evo, ostao sam na zgradi, ajde, prošlo mi je vrijeme. Dođi ovamo. Pa stan, kako da ti objasnim, dođi, idi samo uz krov pa ću ti ja reći stop. Evo, znači, uz krov idem. Evo, idem. Jesse, izgore, aha. Idem. Jel me vidiš? E, Međede! Wow! Jesi. Evo me. Aaaaj, vidi ga na drugoj zgradi. Dobar, sve u red. E, Buraz, ja bio iza ograde. Iza ograde, pa ne znam nijak kakve nisam. A sakrio si iza ograde. Pa ja, Rocky, ljudi, 1-0 za mene. Znači, idem po svoje vozno. Ovo je teže nego s autima, braćo moja. Još teže, što jest, braćo. Znači, stvarno je teško i iz tog razloga smo i odlučili. Znači, samo ovi 4 pozicije, jel' tako? Tako je. Nemoj ti zeznut, potiš tam na 615. dio grada. Nemoj se ti skirat ništa, znači 667, 668, jel? Ja. Uj! Mislim da je to moj auto, jel? Ne, ovo je moje. U stvari jeste, ovo je tvoje. Ne, ovo je moje. Aj, nebitno. Odo ja uzeti svoje. A ti žmir tamo! Evo, žmirim. Aj polako, Boras. Evo, žmirim, ljudi, ovdje. 5, 10, 15, 20, 5, 60, 60, 70, 75, 90, 95, 100, 100, 100, 20, 150. Je, čekaj, Bajimpe. Šta je bolan, čekaj sad? 52, 53, alo, 100, jel se sakrio? Inače, isključio sam ljudi i mapu, znači čisto reda radi, iako se ne možemo da vidimo na mapi, ali eto, znači ono, nekako mi više clean igrice izgledaš. Ajde, napišite dole u komentarima šta mi sviđa. Ovo mi se mjesto sviđa. Ko će znat gdje je se ovo govedo uštekalo, znači, alo, ja mislim, slušaj. Znam da uspijem, ha? Ja kontam da ti nećeš sakrit slučajno, ali slučajno, Rocky, u neko smeće. Nešto imam neki takav film. Aj, majmune, jedan, pa ta da se sakrijem u smeće, kakve vezima? Pa ne, u kontejner neki da nećeš upasti tu, skočiti, sakrit. Aha, na to misliš, neka, sad ćeš ti da vidiš, ovo mjesto je idealno. Molim! Šta je? Opet mi krešam, pa ja ne mogu da vjerujem ljudi. Ljudi moji, ništa. Neka, tu sam, to je najbitnije, tu sam, sad će Impe ostat tu na mjestu gdje sam se i sakrio. Ajde ti sam polako. Ko se nije skrio, magarac je bio i ostao, znači Jess. Nije magarac nego Spiderman. Pa dobro, u ovom slučaju Spiderman Međede 1, znači sad moram ljudi moji Impeta da nađem, kontam da nije ođe neđe. Znači tu si ti. Sam ti mene traži pa ćeš vidjeti. Tu si ti ne... Ooo, gledaj to ovdje. Možda ćeš vidjeti, a možda i nećeš. Bura, znaš kak... Ooo, Impe. Znaš kakvih sve mjesta ovdje postoji, vrat. Jel? Da. Znaš šta ću ja odmah da provjerim? Da ti nisi... Vidi, ovdje se ne može popit, molim. Stan. Smir se, a ne može. Ljudi, moj kontam se ovdje. Gdje gledaš? Pa da mi je se na zgradu ovu popit, ali ne može s ovih strani. Tako da... Oop, dobro. Znači ti si rekao 600, 600, 600, 600. Ja, to sam rekao, tu se samo smije i to je to. Pa tako smo dogovorili malo prije Međede 1. Ja. E, da vidimo, da li sam ja blizu ili sam daleko. Čekaj, možete mi reći, brate, jesi li visoko ili si nisko, kako si? Pa ne znam, brate, koliko sam, šta sam. Kako bolo ne znam? Kako bolo valjda? Valjda sam nisko, pa hajde ti gledaj. O, ljudi moji, pasto, ovdje mjesto. Gdje? Šut, Buraz, ne vjerovo šta radim, baš sam ono Spiderman postup. Spider-Man si posto. Pa logično je da si Spider-Man posto. Ne, ne, ono, skačim sa zgrade i na zgradu još malo. A to, aha. Znači moram prvo provjeriti ljudi ovi zgrade. Ako je moguće da govedo nije tu ne... Ouu, kad sad zaštekam impe. Ma niješ me naći nikad. Lažeš. Joj, ma ljudi, pasite ovo ovdje. Ne znam koliko još vremena imaš. Čekaj, ne znam nija brate, ja sam barem... Imaš još od prilike... Čekaj da vidim u kojem sam dijelu. Ja sam po dobro 606, tu sam. Aha, evo mu auta... Znači 606, 607, 608. Ništa, umro sam, ali oživio sam, a? Aha, dobro sam. Evo ti auto ovdje. Bravo, bravo. Auto ti ovdje, što znači... Što znači da ništa ne znači. Što znači da ništa ne znači. Znači, niko mi ne vjeruje. Dobro si ti. Poraz, jesi ti mene vidio i u jednom momentu? Ne. Au, pa ja znam da ti nis daleko nekako. U moment trutku te nisam vidio. Au, to je problem najiskrenije ljudima. E, ali realno mjesto nije nešto wow, ali ono dobro je. Nisko sam uglavnom, nisam na zgradi nikako. Nisi na zgradi. Ma jok. Znači, neđeš ti u nekom žbunjiću, ama. Možda, a možda i nisam, a možda sam i blizu žbunjića. Čekaj, čekaj, evo gledamo, gledamo, kako ovo Rocky G je... Dobro, gledaj, dobro, posmatraj pa... Vidi, ja sam impe, samo na jednom ovom putu, buraz. Ja? Evo ovamo sad idemo, ali nema hljeba da je ovdje ljudi. Nemam blage veze, brate, preteško, iskreno. E, tu si blizu, na 607 sam, eto, daću taj hintić. Na 607 si? Aha. Joj, govedo, jedna stvar... 607 sam, pa ti, eto, imaš još minutu da me nađeš. Čekaj, ba, veliki ovi blokovi ovdje, što stvarno kaže... Blokevi, blokevi. Blok, blok. Stani, nisi me ni čuo ni vidio, brat. Ja sam te čuo, ali te vidio nisam. Čuo me, jesi? A. Ma ne, hljeba da si ti ovdje. Buraz, bio si blizu mene, znači metar. Daj, nemoj srati, kad? Pa, ej još, da ti kažem, kad? Dobro, ne moraš mi reći. Sad možda malo prije, ne znam. Joj, ljudi, pasite ovdje. Odustaješ li? Čekaj, bolam, čekaj, odustaješ, kad sam blizu odustaješ. Nije, nije onako. Ja sam prebrost, ljudi, ne odustajem, čekaj. Ne odustajem, ne odustajem. Joj, sad ćete naći. Buraz, kad me vidiš gdje sam, znači rećeš pa ja sam budala. Mislim, ti si budala. Ko je budala? Ti. Pa jesam prošao kraj tebe? Ma, metar si od mene bio. Da, nemoj srat. Aaaa. Aaaa, sve vrijeme iznad. Iznad tebe, pa česti ljudno, ba. Jo, buraz. Eto te, aj majmune, crvena boja te izdala. I, crvena boja te izdala bez zezanja. Kako sam vidio? Odaz, jel ovako? Ja, sa zida tog, to je to, GG. Jes da mi je možda vrijeme isteklo, ali ne ićemo o tom ljudi. Možda, ajde, ne ima veze, ne znam. Slušaj, slušaj, buraz. Slušaj. Sad kad se zaštekam, znači, neš me naći nikad. Vjeruj me, ovdje je dobro mjesto ljudi moji. Ooooj, kako sam mjesto našao buraz. Ajde Impe, evo ja sam sjeo u auto, razumiješ? Ti moraš tam nazad. Dok ja dođem tamo, brate. Ajde teleportuj se ovamo, u kola. Evo opet mi kreša igrica, bravo. O, buraz, ali te hoće taj kreš, pa šta je to ljudi moji? Hoće me, žestoko me. Halo, Rocky! Neka nađi ti, e vidi, slušaš ne, taman nađi mjesto. Da nađem ja mjesto. Dok ja ne uđem, ja. Sad ćemo da nađemo neko mjesto, znači ljudi onako žmiri ovdje, razumijete. Znači, nos keriki. Nemoj samo iznad gore da budeš, da se popneš stepencama iznad gdje ja žmirim. Dobro ba, ne bojiš ti za mene, samo lagano. To si mjesto i htio. Nisam, sad polako. Nisam, dobro. Op, ovdje ćemo nas parkiramo vozlo, a mi idemo sad ovamo. Džabat, sad će Impe da te nađe, znači, malo prije te nisam našao, ali sad. E, buraz, slušaj ovako. Slušaj ovako, sad kad nađe mjesto. Pa, bit ćeš u fazonu, da li je moguće da ovo postoji? Ali ti si već našao mjesto, jel da? Ti si malo prije nešto rekao, vidio ovdje kad se zaštekao. Jesam, ali daleko je sad to, iskreno. Najiskrenije, baš je daleko, tako da... Ajde da mi vidimo ovdje kakaj je situations, ma može ovdje. Uuu, ovo je bomba čak ljudi. Dobro, nije sad neko mjesto, ali... Eh, evo ja sam skoro ušao, pa ćemo da vidimo. Ajde, Rocky, evo ja ću reći da sam se sakrio ljudi. Jel jesi? Da. Bravo majstor, taman sad evo ide Impe, ima još 3 minute da te nađe. Joj ljudi, oj gledajte pogleda odavde, baš je ono u Spider-Man fazonu ako ne razumijete. U Spider-Man? Stani ba, jesi ti ušao? Jesam, ušao sam. A ušao si, dobro, to je bitno. Aha. Ajde Rocky. 606, 607, 608, dobro. Stani bolan, halo. A da se teleprompteram. Čekaj, bolan. Ja sam malo izašao. Nisam puno, ali sam malo. Majmune, jedan. Izvin, molim te, buraz, ovo je bilo na ivici. Neću da sad, realno ljudi, mogu sam ostati ovdje i to je to. Evo ja sam tu, ušao sam. Čekaj, čekaj sad. Došlo je do... 607, 608. Došlo je do promjene plana, tako je, da. Do promjene plana? Pa, mislim, nije do promjene plana. Oj, može ovo. Evo ga, zaštekao se, a možeš? Kreni. Jel jes? Joj, ljudi, mjesta. Ajmo mi provjeriti 608. Dobar, tu sam, ljudi. Popravilo je sve. Šta 608? Jesi li visoko ili si nisko? Brate, ajde da kažemo, na brdu sam. Visoko sam, mislim. A, visoko sam, aha. Odu ja opet na zgradu, možda sa zgrade budem vidio. Što je najjače, možda sa zgrade budeš vidio, brate, ali kontam da, znači ljudi, pazite, on je krenuo odavde, a ja sam, vidite i sami gdje, tako da laganini, sad, ajde im padine na zgradu da... Sam se ti penji se Roki i ništa se ne skiraj. A gledajte, odavde još jači pogled nego odavde. Ovo zgrade nisi, jao. Vidiš li ne? Pa ne vidim te međe, da to je oči ljude pitat da li ga vi, braćo moja, vidite dje. Znači eve okreće miš, ali ne vidiš se ti. Uuuu, vidi Helija, jel vidiš Heli? Pa dje ga nešli. Helikopter je ispod mene, bukvalno, skoro. Šta ba ispod? Aha? Nije baš bio ispod mene, ali tu je bio blizu. Ja? Evo silazim, sad zgrada, ja te vidio nisam. A i kod tebe? Ja, znači u 605 sam, odmah da ti kažem. O majmu nedam, pa smo rekli 600, 600, 600, 600. Što je bolam, pa 605, 606. Jesam rekao 605 mećete. U ova 4 dijela rekao, ajde ba marš govede jedna. Evo ga u 605. Ajde marš, pa Ipe, jel zmiriš u 605? Vidi goveda kako, pa ti si zaboravan posto. Ljudi. Dobro? Šta je ljudi? Ništa što se u redu. A ja ne mogu da vjerujem, a ovo nema nigdje, ljudi moji, opet kreš. Ma bravo, pa šta je ovo, braćo moja, znači u svakoj rundi jedan kreš za Impeta. Pa ja ne mogu da vjerujem, do sad... Braćo, Impe se vratio, ali ja ne znam sad gdje je tačno, bio je tu, razumiješ? Evo mene, kod 605-ci, tamo gdje mi je i krešalo, pa da vidimo. Kod 605-ci, dobro, polako ti samo polako, braćo, znači ima neki su ovdje dimovi, nešto mi upoči gort, ništa. Kakvi bolan dimovi? Gdje ti, borac? Ujo, čutni međe da ja se, aha. Vidio si me govedo jedno. A eto to nisam te vidio, šta daće sad sam te vidio. Ma jok nikako, da bog da se u Kenju. Jeste vidjeli ovo, braćo moja? Pa ovo ne niće. Mrš konja jedna konjska, buraz, halo. Ako ćemo gledati to vrijeme i to, pa ja sam tebe davno, mislim tebi je davno isteklo. Pa što ću ja, nije do mene dok se ja ušao. Ja očekujem barem, znači barem, braćo moja, još jednom da mu kreša. Ako me razumijem. Aj, barem, evo da se ja sakrijem. A možda i neće, nikad se ne znam. Čekaj da dođem ovamo da žmirim. Evo žmirim, Roki, evo žmirim. Aj ti polako. Znači, pazi, 5, 10, 15, 16. Već? Ja. Stani, da li ste ti pomjerao odande? To je veliko pitanje. Evo, provjerim samo ovdje da nije... Uj, ovo je dobro mjesto, brate. Uj, pa ovdje sam ja trebao, ovo je moje mjesto, ljudi moji. Ne znam, hajde ti mene traži pa ćemo da vidimo. Čekaj, gdje si ti mogao otići? Pa nisi ti mogao daleko. Odakle si ti kretao, brate? Boli te briga, šuti, traži me! Ti si me rekao u jednom momentu, pas da nisam gori iznad. Dobro. Ja. Braćo. Ja. Aj. Šta je, ajde. Možda me i nađeš, a možda me i ne nađeš, ne znam. Gdje li ti se sakrio govedo jedno? Joj. Da vidim ja njeg. Daj mi, aj nemoj mi još hint dao. Ne treba da me vidiš, pa daj ba da ti odmah dam hint. Ne još. Joj nešto meni smrdi, evo ovo. Šta ti da vam smrdi? Da nisi NPC postao, to meni smrdi. Nisam to, kakvi. Spider-Man znači, nemoj mi mijenjanje tamo ovi. Šta radiš ti, čim te ja nešto tipkaš? Pa šutim, nešto sam morao istipkati. Čijel mogla se budala sakrit, ljudi moji? Pa joj, budala sam tražim ovdje okolo, ali najvjerovatnije i da jes. Dobro, dajem sad hint Jess. Pa ajde da kažemo da sam blizu. Šta ba blizu? Blizu sad gdje si ti. Kako gdje sam ja, vidiš ti mene? Sad sam te vidio, ja. Vidi hitne impe, halo! Šut, pusti hintu. Vidi hitne bola! Buraz, ali si bio blizu mene, on je u mene. Da, nemoj prti. Nemoj ti prti. Pa česti na nisti onda ovamo, brat. Aj, opet! Jel opet kreš? Buraz, kako sam mjesto našao i krešalo mi, moram se sad teleportovati ovdje, mogu? Ajde. Tu sam ponovo na istom mjestu, tako da ajde Šone, traži me, imaš još od 5 minuta. Na kako minutu goveda jedna... Ne, stani, ti si rekao da si u 605 neđe. Ja. Pa gdje si? Pa u 605. Pa evo i ja sam u 605, ni... Visoko? Vidi Spidermana, vidi Spidermana. Uj, vidi stvaru, glas koliko var to čovjek pravi. Gledaj, jesam se ja. Ja ne mogu da vjerujem, svaka tebi čast. Pa slučajno pogled. Šta si mi rekao? Vidi mijenjaš skinove. Ljudi, braćo. Kod tebe se mijenja kad si daleko. Aha, slušajte, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.